Dragi gledalci, idemo u narednim minutama, kao što sam i najavila, live do Titove ulice, čini mi se i Vječne vatre, gdje će delegacija danas obilježiti Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Evo, dakle, u ovim trenucima, čekamo da pristignu delegacije, odnosno članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, kao i ostali nivoi sa federalnog, kantonalnog i općinskog nivoa, kako bi položili cvijeće ovdje na spomen obilježje kod Vječne vatre. Dakle, kada je riječ o današnjem danu, 30 godina Bosna i Hercegovina obilježava svoje nezavisnosti, dana kada je 1. marta 1992. godine, kada su građani na referendumu glasali da li su za suverenu, ravnopravnu državu građana muslimana, Srba i Hrvata, tada na tom glasačkom listiću je pisalo tako. Izjasnili su se da su za tu zemlju, da su za takvo uređenje, i ta Bosna i Hercegovina danas evo i 30 godina takva postoji i funkcioniše. I čuli smo i poruke uoči dana ovoga obilježavanja, da je Bosna i Hercegovina, dakle, kada je riječ o njenim granicama, njenoj teritoriji, nikada jača, nikada sigurnija, pa i da njeno postojanje nije i neće biti dovedeno u pitanje, ali da je potrebno svakako da se radi na ujedinjenju, zbližavanju, pomirenju naroda, dakle približavanju stavova, i da taj suživot, život svih građana u Bosni i Hercegovini bude normalan. I posebno se to odnosi, nakon svih ovih i političkih blokada u kojima trenutno živimo i svjedočimo, dakle brojni građani čak i na protestima su izlazili tokom prethodne godine, tražili da se oni vrate u institucije, da život građana Bosne i Hercegovine bude normalan, jer to u ovoj državi svi negdje i zaslužujemo. Dakle, u ovim trenucima dok čekamo, ovdje je sve spremno, vjerovatno malo kasnije sa obilježavanja sa šehidskog mezarja Kovači. Članovi predsjedništva, ovdje ćemo čuti i poruke koje će poslati, ali to su vjerovatno negdje one poruke koje smo čuli na fonu svih prethodnih godina. Nakon ovoga bit će obilježavanje i na spomen obilježju ubijenoj djeci Sarajeva, potom na Vracama, a centralna, dakle, svečanost bit će večeras u 19 sati u Sarajevskoj vijećnici. Tu će prisustvovati brojne zvanice i tu je, da kažemo, nakon 2 godine pandemije i negdje normalno obilježavanje, s obzirom da će biti potrebno samo to VTP pravilo, vakcinisan, testiran, prebolio. Dakle, čekamo još, delegacije bi trebalo u ovim trenucima da pristignu, svakako ostajemo u živom prenosu. Građani mogu vidjeti atmosferu, ovdje su brojni građani došli da obilježe 1. mart, dakle 30 godina nezavisnosti Bosne i Hercegovine.